Iako vas većina to ne zna, više od 90% vas koji u ovom trenutku gledate naš prilog, tvrde Atlas Prof specijalisti, pati od iščašenja prvokralješka, koji je naziv dobio prema mitološkom grčkom divu, koji je na leđima nosio cijeli svijet. To je Atlas, znači prvi vratni kralježnjak na kojem počiva lubanja i on je u stvari vidno drugačiji kralježnjak od svih drugih kralježnjaka. Između Atlasa i Lubanje, između Atlasa i Aksisa ne postoju diskovi, nego je zglobna površina. I uz pomoć te zglobne površine mi jednostavno možemo da okrećemo glavom lijevo i desno ako je Atlas na prirodnom ispravnom mjestu. Švicarski doktor Rene Šumperli izumio je metodu kojom se prvi kralježak trajno vraća u ispravan položaj. Nepravilan položaj Atlasa može uzrokovati brojne probleme, a kad smo ga upitali ko je, jedan od 10 hrvatskih Atlas Prof specijalista kaže kako popisu nema kraja. Mozak je glavni kompjuter, super računalo koje održava cijeli naš tjelesni sustav, a produžetak mozga je leđna moždina koja prolazi kroz Atlas i kroz sve kralježnjake i naravno određeni živci izlazu između kralježnjaka. Često bolesti razne nastaju zbog luksacije Atlasa, jer luksacija, to jest rotacija njegova, iščašenje, uzrokuje trajni pritisak na leđnu moždinu i tako onemogućava normalnu komunikaciju između mozga i tijela. Namještanje Atlasa je bezopasno, a Dalibor je postupak napravio čak i na 3-mjesečnoj bebi. Stavljanje Atlasa u ispravan položaj kod bebice je trajalo tek 3 minute, dok kod odraslih zbog jače mišićne muskulature za postupak treba 15 minuta. Gospodin Mate na tretman se odlučio nakon 4 moždana udara. U ordinaciju je stigao s oduzetom desnom stranom i bez sposobnosti govora. Mogu na svoje noge i nekako ima više samopouzdanja u sebi. Slična iskustva imala i gospođa koja je godinama patila od kostobolje. Kašiku uzmem pa bi morala do usta donijeti drugom rukom. Ograničeni su bili pokreti i glave, i ruku, i nogu, i cijelog tijela. Sad mi je sve u redu, krećem se normalno, radim normalno, obavljam sve poslove, tako da nema problema nikakvih. Kako bismo provjerili istinitost ovih tvrdnji, iako nemamo posebnih tegoba ni bolova, odlučili smo se sami podvrgnuti metodi. Cijela priča počinje pregledom kojim se utvrđuje je li iščašenje prisutno i ako jest u kojoj mjeri. Idemo glavom skroz u lijevo koliko možete. I zapamtite, uzmite neki orijentir, možda najbolje da uzmete orijentir vaše rame, pa idite u desno skroz. I možete li primijetiti kad to napravite da li vam glava okreće jednako i s jedne i s druge strane ili osjećate negdje možda da vam je pokretljivost ograničenija? Imam osjećaj da mogu više sa desne strane. Ja vidim da možete, ali baš nisam htio kazati da ne bi bila sugestija, nego da vi sami primijetite. Da, vama je vidno ograničeno s lijeve strane okret. Sad ćemo prijeći na sljedeći pregled, a to je u ležećem položaju na ovom stolu. Izmjerit ćemo vašu dužinu noga, jer morate znati da kad ljudi imaju luksaciju prisutnu Atlasa, ta luksacija nam vidno poremeti držanje. Poremećaj držanja najlakše se primijeti kod voditelja središnjih informativnih emisija, kaže Dalibor, kojima je nerijetko jedno rame u vidno nižem položaju od drugog. Pogledajte, ona leži ravno. Pogledajte, lijeva noga od desne koliko je kraća. Znači, vi imate lijevu nogu malo kraću. Inače, u češće slučajeva bude desna, a kod vas je lijeva. To ništa ne znači, znači mi ćemo sa namještanjem Atlasa dovesti do poravnanja. Moramo priznati, ovo saznanje poprilično nas iznenadilo. Nakon mjerenja duljine nogu pristupili smo i tretmanu u kojim se Atlas vraća u ispravan položaj. Sam postupak nije bezbolan. Radi se uz pomoć tajnog aparata koji proizvodi vibracije. Pritiskom na Atlas kralježak se gura u ispravan položaj. Tijekom tretmana kroz tijelo osjećate ugodan protok energije, a nerijetko i glavobolju. No nakon 15 minuta sve to zaboravite. Pokušajte opušteno glavom lijevo i desno. Možete li kazati kakav je osjećaj sada na tom mjestu u vašem vratu? Osjećaš se jako gipko. Kao da je
podmazano, evo to. Kao da je podmazano, bravo. Bol u vratu je ipak prisutna i, barem u mom slučaju, bilo je potrebno nekoliko dana da se smiri. No bez obzira na bol, ni u jednom trenutku nismo posumnjali da je ovo odlično iskustvo koje je u konačnici dobro za nas. U krajnjoj liniji sad barem znamo da stojimo s obje noge čvrsto na zemlji. Čestitam na namještanju atlasa i hvala vam na povjerenju u ovu tehniku. Hvala vama.